Sada ću zamoliti našeg prijatelja koji je došao iz Slovačke, gospodina Sašu Dragaša, da uruči medalje najboljim devojčicama. Inače, Saša je vlasnik centra u Slovačkoj, jer se nadam da ćemo svi odavde nekada ići u goste kod gospodina Dragaša. On je ujedno i trener u tom klubu, a uručit će uz pomoć Ive Vujović srebrnu medalju Suzani Milošević. Hvala na ispravci, bronzanu medalju. Zamala je bila srebrna. Milošević Suzana osvojila je 3. mjesto i bronzanu medalju. A srebrnu je osvojila Martina Ostojić. Ovdje su članice stanoteljskog kluba Budim iz Berana, a šampionka također nam dolazi iz Budima iz Berana, Andreja Lajović. Šampionka